uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ne budete lijeni kliknuti na portal svjetljepota.hr. I danas smo vam, kao i u prošloj emisiji, pripremili zanimljive savjete za uređenje vašeg doma. Najbolje je da odmah saznamo o čemu se radi. Ilijana, bok. Bok, Žana. Evo mene k tebi u studio Interijer. Zanima me što si našim gledateljima pripremila za ovaj tjedan za uređenje vlastitog doma. Ovaj tjedan ćemo predstaviti vrhunske dekoracije tvrtke Undici Design. To je talijanska tvrtka koja se već godinama dizajnira najljepše vaze, cvijeće, dekoracije i ukrase za opremanje domova. Ne možemo ne primijetiti to prekrasno cvijeće u raznim bojama. Koliko imaš tog cvijeća ovdje? Mislim, u kojim bojama znači, sve? U ponudi imamo nekoliko desetaka vrsta umjetnog cvijeća, znači u svim mogućim bojama. Znači, ljubičasto, žuto, bijelo, crveno. Ovo je jako dobro za one koji nemaju vremena voditi brigu o pravom cvijeću. Ja recimo nikako mi ne uspijeva pravo cvijeće, tako da vjerujem da je ovo baš idealno upravo za takve ljude, a mislim da ih ima jako puno. Tako je, Žana. Cvijeće je izrađeno od vrhunskog materijala koje ne samo da izgleda veoma realistično, već je i ugodno na dodir. Ilijana, ne mogu ne primijetiti ove moderne vaze neobičnih oblika. Reci mi nešto o ovim vazama. Rade se od pečene smole, što ih čini vrlo laganima i otpornim na ogrebotine i udarce. Također u ponudi imamo i vaze koje se izrađuju od stakla u raznim oblicima i veličinama. I samo jedna bitna stvar da napomenem, sve je ručni rad. Žana, još bih ti htjela samo skrenuti pažnju na dva modela vaza, koja vjerujem da će biti vrlo interesantna našim gledateljima. To je vaza Afrodita i vaza Pandora. Ovo su vaze koje će pljeniti pozornost u bilo kojem prostoru zbog svog posebnog dizajna i možemo ih dobiti u nekoliko veličina, znači zavisno od prostora kojim su namijenjeni. Evo, ja sam odabrala za sebe ovu prekrasnu vazu. Prekrasno cvijeće u njoj koje se nalazi, to moram imati sigurno u svome domu. No, Ilijana, ne mogu ne primijetiti prekrasne svjećnjake, okvire za slike. Tvrtka Undici Design nam nudi i mnoštvo dekorativnih svjećnjaka, okvira za slike, figurica, koje se izrađuju od kristalnog stakla, također u raznim veličinama. Dragi gledatelji, bliži se vrijeme darivanja i sigurna sam da nećete pogriješiti ukoliko odaberete jednu od kolekcije Undici Designa ili možda ovaj okvir za slike, pak svjećnjak ili vaza. Ilijana, što si za kraj pripremila našim gledateljima? Sada ću vam pokazati kako izgleda vrhunski hrvatski dizajn. Ilijana, jako mi se sviđaju ovi svjećnjaci, moram priznati da su jedinstveni i posebni. Reci mi nešto o njima. Svjećnjaci su uvijek bili savršeni predmet za dekoraciju doma i osim njihove izvorne funkcije davanja svjetlosti, prisutni su u različitim interijerima gdje stvaraju savršenu podlogu za opuštanje i osjećaj topline i romantičnosti. Vertor ime predstavlja marku visoko kvalitetnih i ekskluzivnih svjećnjaka. Svaki originalni Vertor svjećnjak ima svoj serijski broj i certifikat koji udovoljava najvišim standardima kvalitete. Svaka serija nosi svoje ime koje predstavlja njezin jedinstveni dizajn i certifikat za svaki serijski broj je jedinstven i nikad nije izdan duplikat. Dakle, samim time ovi svjećnjaci imaju
izuzetnu kolekcionarsku vrijednost i znači oni sa vremenom samo dobijaju na svojoj cijeni i vrijednosti. Svjećnjaci su pakirani u ovu lijepu elegantnu crnu kutiju. Uz svjećnjak znači dolazi i mala knjižica u kojoj se predstavlja ime Vertor, ukrasna vrećica za svjećnjak i pripadajući certifikat. Dragi gledatelji, vidjeli smo što su nam za danas pripremili iz studio interijera. Budite s nama i sljedećeg tjedna kada vas očekuju mnoga iznenađenja, a vi dalje ostanite uz Lifestyle TV.